i ovom priliku želim iskoristiti da se zahvali i resornom ministru gospodinu Kapiću i naravno direktoru Zavoda zdravstvenog osiguranja koji su prepoznali ovaj problem i urgentno ga reagirali i predložili način kako ga riješiti. Radi se o tužbi Zavoda zdravstvenog osiguranja prema kantonalnoj bolnici za određena dugovanja i ovdje se onaj usaglasili sa svi subjekti koji su učestvovali inače općenito i u tužbi, ali i u ovom rješavanju tog problema se dogovorili ipak da se plati jedan dio glavnice, da se kamate otpišu i da se onaj, taj dio i glavnice također plati u određenim ratama, što je svakako za svaku pohvalu. Ja vjerujem da će ministar se uključiti kod obaveza službe za zapošljavanje prema Zavodu zdravstvenog osiguranja gdje je sad dug 54 milijuna maraka bez kamata i da su kamate u stvari onaj, sa danom svakog se povećavaju u onom kumulativnom smislu. Prijedlog komisije koji je išao prema vladi tamo prije 3 godine da se retroaktivno mijenja bod za neosigurana lica je, gledajući sa formalno pravnog aspekta, ne provodio. Ja vjerujem da će ovo biti jedan dobar modalitet prema te dvije institucije da se dogovore, da se potpiše sporazum i da sukcesivno, naravno, u određenim godišnjim periodima, kako je to zakon definisao, ovaj, isplate sve obaveze službe za zapošljavanje prema Zavodu zdravstvenog osiguranja. Mi smo općenito u svojim planskim aktivnostima onaj godinu 2017 označili kao godinom zdravstva. Imali smo problema prva 3 mjeseca blokade zakonodavnog organa, pa određene stvari nismo mogli provoditi. Resorno ministarstvo zdravstva rada i socijalne politike radi u punom kapacitetu da pripremi program revitalizacije onaj kantonalne bolnice u financijskoj konsolidaciji svih onih obaveza koje bolnica ima prema prvenstveno dobavljačima, ali prema Zavodu zdravstvenog osiguranja ja vjerujem da su on na dobrom putu, da evo možda do kraja godine imamo i taj okvirni dokument. Ono što smo mi kao vlada kantona mogli uraditi za, u 2017. godini jeste činjenica da smo izmijeli obaveze prema bolnici u smislu o izgradnji novog objekta kao termobloka unutar kantonalne bolnice, kruga kantonalne bolnice. Neki dan smo bili u Sarajevu sa predstavnicima Češke razvojne agencije, dogovorili da ćemo preostali dio pola miliona isplatiti do 31.12.2017. godine, ali sa zadovoljstvom mogu sada konstatirati da ćemo mi početkom januara otvoriti operacione sale napokon. Mi smo svoj milion maraka početkom godine prebacili, pošto je to međunarodni javni poziv, on je predugo trajao. Ostalo je još par dana za žalbu onaj subjekata koji se prijavio na javni poziv. Ja vjerujem da će ti radovi biti ubrzani, da mi već u početkom 2018. godine, konkretno januara, možemo otvoriti operacione sale kao srce kantonalne bolnice. A ovaj preostali dio sigurno će implementaciju zaživjeti u 2018. godini, uvažavajući činjenicu da put za određene dokumente prolazi vladu pa do skupštine kantona, mi ne možemo utjecati na kolegi skupštine kada će zakazivati redovne sjednice i kada će odlučivati po bitnim pitanjima kada je u pitanju i kantona bolnica, ali i općenito život građana. Komisija izbora vlade i kantona je konstatirala da nisu ispoštovani onaj pravilnici i osnivački akti domova zdravlja i Zavoda zdravstvenog osiguranja, općenito javnih ustanova u segmentu zdravstva. Naime, bilo je dovoljno kandidata, ali nije bilo prijavljenih iz reda uposlenih, pa je onda komisija od nas tražila da iste poništimo. Vjerujemo da će sada uputstvo biti onaj direktno ispred resornog ministarstva da ljudi koji su zaposleni u institucijama prema pravilnicima i osnivačkim aktima moraju biti dio upravljačkih struktura i da nećemo biti više u prilici da uopće imenimo privremene upravne odbore, jer to u biti se pokazalo da i nije dobra praksa. Ali evo, ja moram konstatirati sa žaljenjem, to je danas i ministar nas upoznao, da nažalost to se je tako desilo nakon provedene procedure, nakon javnog objavljivanja, nije dakle ispoštovana ona zakonska u onom smislu osnivački akata. Vjerujem da ćemo onaj po novom ovome javnom ovom oglasu svakako ispoštovati sve procedure da možemo imati stalno uvećati. Radi se o odluci o proglašenju šume s posebnom namjenom koju je vlada danas usvojila na prijedlog ministarstva. Tu se radi u stvari o zahtjevu općine Bužim da se poznato izletište Svetinja na području općine Bužim na odjelu Baštre Ćorkovače zaštiti ovakvom odlukom kojom se taj dio obuhvata od 6,4 hektara proglašava šumom s posebnom namjenom i u kojem su utvrđeni posebni režimi gospodarenja koji podrazumijevaju zabranu redovnih sječa, odnosno poduzimanje isključivo sanitarnih sječa, posebnih planova zaštite od požara, zabrane upotrebe plamena na otvorenom i sve ono ostalo što ovakve šume iziskuju. Dakle, ovdje je vlada pokazala da ima osjećaj za ovakve stvari i da ćemo ovakve stvari koje sa sobom nose poseban i kulturni i vjerski duh, naravno zaštiti u skladu sa svim raspoloženim sredstvima koji su propisani pozitivnim propisima na području našeg kantona.
Općina Bužim će ovdje imati jedinu obavezu da za period od narednih 10 godina na račun korisnika šuma, odnosno šumskog privrednog društva, uplati iznos od 3381, čini mi se, konvertibilnu marku na ime tata koji neće biti posjećen u periodu od narednih 10 godina. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta je dobilo jedan akt za inicijativu o promjeni naziva javne ustanove Višnjevca srednja škola Ključ u javnoj ustanovi Višnjevca srednja škola Ključ profesor Omer Filipović i umjetničke škole Bihać. Oni su zatražili da se, znači, promijeni naziv u umjetnička škola Nusret Keskin Bihać. To su dvije inicijative na koje smo mi pripremili za vladu i na današnjoj sjednici vlade one su usvojene i ušle su u dalje procedure. Javna ustanova Višnjevca srednja škola Ključ profesor Filipović je i ranije imala taj naziv, ali je donošenjem kriterija o pravilima naziva škola i manifestacija 2006. godine taj naziv promijenjen. Inicijativa je, znači, dala svoj plod, znači, i mi smo, znači, u današnjoj proceduri, znači, oni su to obrazložili s tim da je uvaženi profesor, koji je meni bio profesor u Ključu, uvaženi profesor historije koji svojim radom je zaslužio, znači, promjenu naziva ove škole i da se ponovno će vrati naziv u javnu ustanovu Višnjevca srednja škola Ključ profesor Omer Filipović. Isto tako, umjetnička škola Bihać je tražila, znači, promjenu naziva u javnu ustanovu umjetnička škola Nusret Keskin po znamenitoj ličnosti gospodinu Nusretu Keskinu, rahmetli, muzičaru koji je stvarno zaslužio svojim radom, koji je, znači, bio u redima armije BiH u petom korpusu, koji je svojim, znači, pjesmama, znači, dao značajan doprinos oslobođenju ovog kraja. Ja mislim da su ove dvije inicijative u redu i da smo, znači, sad je dostava skupštine, da li će ih usvojiti ili ne.